Sarajevu maska uglavnom služi da pokrije podvoljak. Mnogi je nanoseni na mjestima gdje je to obavezno, poput tržnih centara, gradskog prijevoza. Iako je u glavnom gradu nakon Tuzle zabilježen najveći porast zaraženih koronavirusom, u prosjeku 39 oboljelih na 100.000 stanovnika dnevno, u posljednjoj sedmici juna mjera se rijetko ko pridržava. Onoliko koliko mi savjet dozvoljava, odnosno saznanje o samim mogućnostima šta može biti posljedica ovih COVID-a. Kad smo slušali zimu, trebalo da bude sad malo lakše stanje, pošto je toplije. A ono kaže preko 20 stepeni ne može preživjeti 22. Međutim, na 30, a ljudi je sve više i više bolesti. Pa iskreno pridržavam se, imam porodicu, imam djecu, pazim sebe, onda najviše pazim njih, ali nekad pridržavam, iskreno nekad ne. Šta je najteže? Pa iskreno maska je najteža. Ne. Zašto? Pa zato što ima mnogo otvorenih pitanja po ovoj problematici koronavirusa i smatram da ćemo na kraju svi ili većina stanovništva na kraju morati preboljeti jer je takva priroda virusa. Apsolutno. Mislim da nikome nije baš to lako palo s ovim mjerama i tko zna dokad će biti na snazi, ali mislim da trebamo svi biti društveno odgovorni i zaista se pridržavati ako želimo da ova situacija što prije prođe. Pa da je li vam teško? Pa dosta, zato što to je način na koji, života na koji do sad nismo navikli, ali opet kažem, što da radimo, moramo se brzo prilagođavati situaciji. Pridržavam se zdravorazumskih mjera, znači izbjegavam prostore koji su prepuni ljudi, u zatvorenom prostoru nosim masku i sve neke stvari za koje ja smatram da bi mogle zaštititi mene ili zaštititi druge oko mene. 800 novozaraženih u Bosni i Hercegovini u toku posljednje sedmice juna je najveći porast oboljelih od početka pandemije. Ja bih rekao da ono što je doprinijelo ovoj situaciji, to je zaista podaci govore, nisu pretpostavke, jeste otvaranje granica 21. maja kada su otvorene granice i kada je ponovno omogućen ulazak državljana Bosne i Hercegovine. Ljudi su zapravo dolazili u Bosnu i Hercegovinu i mi smo otkrivali nove klastere. Njih je sve više, što otvara i pitanje da li je građanima trebalo ostaviti na savjest kako će se odnositi prema svom, ali i tuđem zdravlju. Znate, kod nas ima ona stara balkanska, ako mi neko naredi, ja neću, ako ja hoću, hoću uzinat, mislim. Mi smo bili vrlo poslušni na početku kada smo bili svjedoci svih dešavanja u Kini, kada smo bili svjedoci dešavanja u Italiji, u Francuskoj. To je nešto što je podiglo svijest cjelokupne populacije. Nažalost, sa ovim ukidanjem mjera popustila je i odgovornost na neki način. Prvenstveno iz razloga što svak želi da nadoknadi nešto što je propustio. Da li su to propuštene kafe u kafićima, da li su to propuštene posjete u tržnim centrima, da li su to propuštene vožnje u javnom prijevozu. Sve je to nešto što je nas ponovo približilo i mi smo sad u situaciji da na svakom koraku imamo potencijalnu mogućnost da budemo zaraženi. Iako podaci ljekara ukazuju da do stišavanja epidemije neće uskoro doći, novih restrikcija neće biti. Prolazi će par sedmica na tom nekom nivou prije spuštanja. Mi želimo da spriječimo taj nagli porast. Nadamo se da, evo kažem, neće biti nekih potreba za nekim dodatnim, nekim obveznim restriktivnim mjerama. Direktor opće bolnice moli za disciplinu, poštovanje pravila i međusobnu pomoć. Mi ćemo vas ohrabriti, mi ćemo se boriti s tim, ali poštujte ove mjere jer ukoliko se sruči ono što se dešavalo, pa vidjeli ste da je cijeli zapadni svijet koji je pojam bogatstva odjednom je kleknuo praktično, ne samo zdravstveni sistem, države su kleknule na koljena. Manjak opreza, tvrdi poznati infektolog, nadomjestila je sreća. Ono što je sretna okolnost, koliko god neko govorio da virus nije oslabio, koliko god se kliničke slike javljaju i ljudi jednim dijelom odlaze u bolnicu, ipak te kliničke slike su daleko blaže. Jako veliki je broj takozvanih asimptomatskih slučajeva i ovi srednje teški slučajevi koji zahtijevaju hospitalizaciju, srećom ne zahtijevaju respiratore i vješačku ventilaciju, što u mnogome olakšava zdravstvenom sistemu normalan rad. Olakšanje, ako se to tako može nazvati, kratkog je daha, dok je ljeta, poručuju stručnjaci.
Zaista će biti izazov, ja kažem, zaista sa sezonom gripe, odnosno sa početkom jeseni i zime, ne samo za našu zemlju, nego ja bih rekao za cijeli svijet, kako se organizirati i kako održati infekciju na niskoj razini. Ona se ne može zaustaviti. Svjetska zdravstvena organizacija upozorila je kako najgore tek slijedi, ukoliko države ne budu provodile prave politike. No i najbolje politike ovise o spremnosti građana da ih poštuju i volji države da ih provede.